sve nebuloze utroška 30 milijuna kuna, a ja ću početi ovu preskonferenciju sa onom famoznom rečenicom posle prvog dana potresa: želim sutra milijone kuna na računu grada Petrinje. Želim vam pročitati da znate u što su otišli vaši novci i naši novci za postradale na području Banovine, kompletne Banovine. Taj novac je hrvatska država, hrvatska vlada uplatila za potrebite gradovi na postavljanju inox dimnjaka 20.000 kuna, sve ukupno inox dimnjaci 162.000 kuna. Pa neke kacige, stiropor, pa registracije vozila, ne znamo koji. Imamo ovdje jednu, mislim, od ovog svega najveću nebulozu. Kupljen je, gospodo draga, ni manje ni više, brodski transportni kontejner u iznosu 228.000 kuna. Izvođenje radova privremenog montažnog naselja Mošćenica u iznosu od 2.628.998,54 kuna. A zamislite sad i ovo što je plaćeno iz ove donacije, u stvari iz ove pomoći koje je poslala hrvatska vlada. Pomoć kod zaprimanja zahtjeva, unos podataka u sustav 48.533,42 kuna. Moramo vas obavijestiti da su neki pojedinci otvorili lažni profil u ime inicijative branitelja, koji se vodi Inicijativa branitelja grada Petrinje. Grad je u zagradi, to nije naša profilna stranica. Mi imamo svoju Facebook stranicu i nikoga ne pozivamo i zaprimamo zahtjeve za prijateljstvo. Onaj ko je to napravio, mi znamo ko je, prijavljen na policiju zbog lažnog predstavljanja i taj će sve odgovorne u ovomu, u ovoj potrošnji i ovim nebulozama će prijaviti nadležnim institucijama. Već smo nekoliko kaznenih prijava podnijeli. Podnijeli smo i dvije tužbe protiv gospodina gradonačelnika, jer isti taj gradonačelnik Darinko Dumbović je izjavio da nama braniteljima, kojima fali po pol tijela, izjavio je pred medijima da nama fale letve u glavi. E, Darinko Dumboviću, Ivi Vraniću, Bovi, fali pola tijela.